Hrvatsko vijeće obrane dalo je nemjerljiv doprinos u obrani ne samo hrvatskog naroda, već i u obrani opstanka Bosne i Hercegovine. Poruka je koja je poslana i sa skupa u Kiseljaku. Danas, kada se obilježava 30. obljetnica utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane i 17. obljetnica utemeljenja prve pješačke gardijske pukovnije, koja baštini tradiciju Hrvatskog vijeća obrane, sudionici tog vremena prisjećaju se samo organizacije, kada se tadašnji državni vrh Bosne i Hercegovine oglušio o prvim stradanjima hrvatskih područja i hrvatskog naroda u našoj zemlji. A slavne postrojbe te vojske, naše vojske, su učinili da na prostoru gdje su živjeli, gdje su oni djelovali i branili se, jer je to obrambeni domovinski rat, danas i ima Hrvata. Na onim prostorima gdje nije bilo Hrvatskog vijeća obrane, danas praktički Hrvata nema. Međunarodnim pritiscima i sukobi koji su bili u Bosni i Hercegovini stvoreni su mirovni pregovori. Iz tog su proizašli međunarodni ugovori, Washingtonski i Daytonsko-Pariški ugovor, i stvorena je nemoguća zemlja, Bosna i Hercegovina, dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Danas hrvatski narod i dalje vodi bitku, samo drugim sredstvima, kako bi učinio da bude jednakopravan narod u svojoj domovini Bosni i Hercegovini. Jednog dana došlo nam je službeni naputak da ćemo se zvati Hrvatsko vijeće obrane, i mi smo bili stvarno ponosni na to. A i danas smo nakon 30 godina također ponosni i trebamo to čuvati i njegovati, jer u tom, kroz taj dio, kroz Hrvatsko vijeće obrane, mi smo obranili ove prostore, opstali na njima i idemo dalje. Danas neki žele umanjiti značaj Hrvatskog vijeća obrane. Kako gledate? Značaj Hrvatskog vijeća obrane ni u kom trenutku se ne može umanjiti, obzirom da je to bila vojna postrojba u kojoj se branilo i obranilo ovo danas što mi uživamo, i mlađe generacije koje su također iza nas i trebaju to njegovati. Obilježavanju obljetnica u Kiseljaku nazočili su predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, hrvatski politički dužnosnici sa svih razina vlasti, te predstavnici prve pješačke gardijske pukovnije Oružanih snaga BiH. Pa ono što i danas možemo reći, i ono što jeste najveći problem, da mi nakon 30 godina moramo dokazivati da je Hrvatsko vijeće obrane u Bosni i Hercegovini bilo temelj obrane Bosne i Hercegovine, ali isto tako jamstvo opstanka hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Evo, sjećamo se s tugom svih naših žrtava, ali to je također za nas obveza da se i dalje borimo za jednakopravnost hrvatskog naroda. 30. obljetnica utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane i 17. obljetnica utemeljenja prve pješačke gardijske pukovnije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u idućih 8 dana obilježit će se u 43 grada i općine Bosne i Hercegovine u kojima je djelovalo Hrvatsko vijeće obrane. Središnja svečanost je u Mostaru na dan utemeljenja HVO-a 8. travnja.